već dugo vam možda se čini da se nešto kuha u pozadini u svijetu voda, otpadnih voda i tako dalje. Znate već da smo zastupnik za Xylem YSI, Sontek, za Somer, ali falio nam je jedan dio u toj cijeloj baladi, a to je bilo mjerenje protoka pitkih voda u cjevovodima i kvalitete u otpadnim vodama. Mogu sada objaviti, postali smo službeno reseller za Badgermeter, za njihov dio koji se bavi mjerenjem protoka u zatvorenim cijevima pod tlakom, za kvalitetu, kako gotovo zvučalo čudno, otpadnih voda, ali i to je važno znati, te evo usput je došla i senzorika za mjerenje raznih plinova. Tako da od sad novo u našem portfelju Badgermeter sa njihovim podbrendovima Magmeter, Sirenix, ATI i drugima.